Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. Predstavnici tvrtke Konram i Arhitektonsko-građevinskog instituta iz Novog Sada prezentirali su danas u prostorijama javnog poduzeća Komunalno Brčko projekt optičkog povezivanja pametnih brojila u sistemu digitalnog očitavanja kupaca i upravljanja potrošnjom električne energije. Preduzeću, znači povezivanje svih objekata kojim upravlja Komunalno iz Brčkog omogućuje mogućnost automatskog upravljanja svim trafostanicama u gradu, a istovremeno omogućuje samom gradu uspostavljanje određenih naprednih servisa, uspostavljanje, omogućavanje implementacije smart city-a, implementacije sistema, centralizovanog sistema videonadzora, broadband interneta, mislim, mogućnosti su jako velike. Projekat je napravljen tako da je omogućena faza u etapama, izgradnja u etapama, tako da implementacija, početak implementacije izgradnje mreže možemo očekivati onog trenutka kad se pribave sredstva, znači za izgradnju. Naime, mi smo već prije 2 godine krenuli u uvođenje informacionih tehnologija i pametnih rješenja u domaćinstvima naših korisnika s ciljem prije svega inteligentnih mjerenja potrošnje električne energije koje nam omogućavaju daljinsko očitanje i daljinsko upravljanje tim mjernim mjestima. U više od 4.500 slučajeva u prethodnih godinu dana smo instalirali inteligentna mjerenja koja nam omogućavaju da pratimo u realnom vremenu potrošnju naših korisnika i naravno da vršimo sve one potrebne manipulativne radnje kada su ti korisnici u pitanju. Očekujemo realizaciju drugih faza, odnosno narednih faza. Danas imamo oko 20% naših korisnika koji su u tom sistemu, ali nam ovo što danas prezentujemo je izrađena projektna dokumentacija, odnosno glavni projekat izgradnje optičke infrastrukture na cijeloj teritoriji distrikta, prije svega na užem urbanom području, gdje imamo i najveći broj korisnika, a koji će omogućiti da ta očitanja, odnosno ta uvezanost u elektrodistributivnom dijelu naših sistema bude na neki način bazirana na modernim informacionim tehnologijama. Tjedna sigurnost Županije Posavske bila je narušena provalama u kuće ljudi koji su bili u susjedstvu. U tijeku izvještajnog perioda u vremenu od 30.5. do 5.6.2016. godine operativna dežurstva organizacionih jedinica MUP-a su zaprimila 6 prijava kaznenih djela. Najčešće su prijavljivane teške krađe, posebno na lokacijama sa kojih su mještani odlazili na svadbe ili okupljanja. Te iz tog razloga savjetujemo da zamolite susjede da obrate više pozornosti na vaš stan, odnosno kuću, jer je izvrsna meta napada iz razloga vaše odsutnosti. Zaprimili smo 5 prijava prometnih nezgoda, najčešće uzrokovanih nepropisno izvedenim radnjama vozilom. Zaprimili smo 4 prijave narušenog javnog reda i mira, koji je ponovno narušavan vrijeđanjem i omalovažavanjem ovlaštenih osoba tijekom vršenja službene dužnosti. Zaprimili smo 1 prijavu ostalih događanja. Na koncu, tijekom analiziranog perioda, u vremenu od 30.5. do 5.6.2016. godine smo zaprimili sve ukupno tek 16 prijava naših građana za kompletno područje Županije Posavske. Organizatori prvog bosansko-hercegovačkog savjetovanja elektrodistributivni sistemi, stanje i mogućnosti unapređenja, javno poduzeće Komunalno Brčko i Bosansko-hercegovački komitet Međunarodnog vijeća za velike električne sisteme SIGRE najavili su danas na drugoj konferenciji za medije ovaj naučni skup i pozvali potencijalne sudionike da se prijave i predaju radove. U gotovo svim evropskim zemljama održavaju se svake druge godine veliki skupovi stručnjaka za sva područja proizvodnje, prenosa i distribucije električne energije. Svake druge godine se u tim istim zemljama održavaju veliki skupovi stručnjaka za pitanja distribucije električne energije. Ta dva područja, znači elektroenergetski sistem kao cjelina i distribucija električne energije, sve više se razumijevaju s obzirom na uvjete distribucije, korištenja električne energije, pitanja liberalizacije tržišta, kao dva područja koja funkcioniraju zasebno. Okupljaju stručnjake koji su međusobno povezani, ali ipak područje distribucije je više vezano za
najširi okvir života. Električna energija se ne proizvodi na svim mjestima, ali se koristi na svim mjestima. Danas nije moguće zamisliti život bez te distribuirane potrošnje u svakoj kući, svakog pojedinca. Javno preduzeće Komunalno Brčko je od ove godine inače punopravni član Bosansko-Hercegovačkog komiteta SIGRE i kao takvi mi smo dobili šansu da budemo suorganizatori, da učestvujemo u organizaciji ovakvog jednog veoma značajnog skupa koji ima višestruko značenje kako na području Bosne i Hercegovine, tako i u okruženju. Naši inače inženjeri, kolege su učestvovali već i prije u sličnim konferencijama. Ove godine ćemo imati nekoliko svojih radova koji će da prezentuju naše stanje naše elektrodistributivne djelatnosti, a također da prezentuju naše iskustva u realizaciji niza kapitalnih projekata koji se tiču elektrodistributivne djelatnosti, prije svega uvođenje daljinskog nadzora i upravljanja elektroenergetskim postrojenjima srednjeg napona, uvođenju nekih projekata kao što su reklozeri i tako dalje, tako da ćemo iskoristiti priliku da time dodatno prezentujemo svoj rad i da na neki način afirmišemo našu stalnu nameru i želju da pratimo nove tehnologije, da budemo u korak sa nekim savremenim trendovima u ovoj oblasti. Asocijacija srednjoškolaca djeluje kroz lokalni tim i na području općine Orašje. Moje ime je Elma Mešić i ja sam PR menadžer lokalnog tima Asocijacije srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini Orašje. I ovdje sam sa zadatkom da vam kažem ponešto o tome i naravno o našem radu. Lokalni timovi su podružnice Asocijacije srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini, čiji je rad fokusiran na aktivnosti koje utječu na poboljšanje statusa srednjoškolaca u lokalnoj zajednici. Lokalni timovi Asocijacije srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini djeluju u preko 50 gradova širom Bosne i Hercegovine. Također su i nevladine organizacije. Možete i pretpostaviti da su ovo bile samo formalne definicije, zato dopustite da vam ovo objasnim na način kako bi svaki srednjoškolac, ja osobno, objasnila i približila javnosti. Upoznati smo da svaka zajednica ima probleme, a lokalni timovi su skupine mladih koji su svjesni da mogu učiniti nešto za svoje mjesto. Okupljeni u slobodno vrijeme, puni volje, smišljamo i sprovodimo samostalne akcije ili aktivnosti koje se realiziraju na državnom nivou, kao što su dan mladih, dan volontera, međunarodni dan školaca i sl. Mi znamo da se naš glas može čuti, a riječi ćemo izražavati kroz male projekte poput kolačića s porukama, kampanje Uzmi osmih, pa do nekih većih koje ubrzo slijede. I naravno, svjesni smo da će te kampanje učiniti našu ekipu sposobnom da zajedno s onima koji nam se odluče pridružiti donosimo velike i pozitivne promjene našoj zajednici. Gradonačelnik distrikta Brčko upriličio je danas sastanak sa novinarima i predstavnicima medijskih kuća koje djeluju i izvještavaju s područja Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Nakon opetovanih napada na novinare koji su obnašali svoju dužnost, mi smo prije više od godine dana imali zajednički sastanak na kome smo se dogovorili, odnosno bio jedan od zaključaka, da se pristupi izradi zakona o medijima gdje smo imali ideju da tim zakonom propišemo prava, dužnosti i obveze i novinara i nas kao društvene zajednice, kako na najlakši i najbolji način da ta profesija funkcionira, djeluje i da to bude na visoko profesionalnoj razini. S tim u svezi smo oformili jedno povjerenstvo koje je bilo mješovito, sastavljeno od predstavnika vlade, odnosno ureda gradonačelnika i novinara, i oni su imali zadaću da zajedničkim djelovanjem iskristaliziraju smjernice koje će se kasnije kao potka ugraditi u zakon koji bi trebala Skupština Brčkog distrikta usvojiti. Argumenti za i protiv zakona uvijek su kao i za svaki zakon. Svaki zakon može imati je mač sa dvije oštrice. U radnoj verziji, kada smo razgovarali o tome da li i na koji način pristupiti izradi ovog zakona, smatrali smo, bar grupa ljudi s kojom sam ja kontaktirao, da u ovom trenutku nije neophodno raditi taj zakon, jer on u svakom trenutku može biti i zloupotrebljen, a prva stvar o kojoj smo razgovarali je kako zaštititi novinare na obavljanju svog posla. I to je bio osnovni
osnovna kapisla, inicijativa zbog koje smo uopšte počeli? Došli smo do zajedničkog zaključka da se u predstojećih nekoliko dana na službenoj stranici Vlade Brčkog distrikta objavi upitnik i da, kako bismo vidjeli mišljenje svih onih koji rade u oblasti informiranja, svih novinara i predstavnika medija u Brčkog distriktu, da li oni jesu ili nisu za izradu nacrta zakona koji bi evo regulirao status novinara. I to bi bila polazna osnova i temelj za evo izradu nacrta zakona ukoliko se mediji za to odluče. Pratili ste vijesti Posavske televizije. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri uz naš program.